Bok, tatice. Malo ću posuditi svoje sekice. Čujete ovo? Kao, Treba će nam veća pračka. Crveni, otkrili smo treći otok. Ostavimo po strani naše razlike i surađujmo. Spasimo naš svijet od uništenja. Ono što nam stvarno treba je heroj. Zapravo to mjesto je popunjeno. Oh yeah! Ti to mene zezaš? Moramo okupiti tim. Izvući ćemo te van. Papa, još si u kasni! mama, nisam više dijete! Dečki, ovo je moja sestra Živa, ona je super pametna. Ko je to? I zašto je na svim ovim raznim nagradama? Čuj, mislim da to neće ići. Okej, dakle, neuobičajeno ljud. Govori sama sa sobom. Nema samopouzdanja. Ljevak, vjerojatno je vještica. Uživaju sa moći. Sviđa mi se. A sad trebat ćemo mišiće. To je udar. Pa, bilo je zeznuto. Ovog ljeta Ok, ekipa, prvi korak. Doći neotkriveni do otoka. Sve naprave koje ćete vidjeti su posebno dizajnirane za vašu trenutnu misiju. A prva je... Ne vidi sprej. Koliko dugo traje ta nevidljivost? Zauvijek. Ček, što? Tina, mislim da se nećemo moći vidjeti večeras. da spase svoj svijet. Okej, koji je plan? Opusti se, znam što radi. Hehe, što imamo s tim klimamo? Neprijatelji postaju poluprijatelji. Trebamo se maskirati. O, moj dragi napoju. Au! Što se to tamo dolje događa? Au! Uh-oh. Mislim da nas izaziva na plesni dvoboj. O, samo daj! Yeah. Angry Birds film 2. Ne diraj cijevi lave. Ne znam hoću li proći. Samo uvuci dupe. Je li to slanina? U sinkroniziranoj i titlanoj verziji. U kinima od kolovoza.